Rade Šerbedžije je živ i zdrav. Toliko sličnosti ima sa Milkom. Lika, Slavonija, Beograd, Zagreb, Amerika, to pomjeranje. Kada sam mu potpisivao knjigu, napisao sam prosto, baš ono što ne volim. Ali tako da iskažem da je i naš svačiji Rade Šerbedžija, Srbin iz Hrvatske sa bosanskim prezimenom. Šerbe je naše. Večeras je gost odmah nakon na CD-a kod naših drage Pilsela na Fejsu. Naš je bio i 5. aprila 1992. godine, kada je došao svjesno, planirano u Sarajevo, na posljednju crtu odbrane onih vrijednosti koje su izgradile onu i ovu zemlju. Bio je tu, ispred skupštine i Holidaya, u masi stotina hiljada ljudi, i shvatio. Čovjek je bitan. Život je bitan. Šerbedžija, CD, 5. april 1992. Šta je ovaj narod ne brani više ni Jugoslaviju. Ovaj narod brani vlastiti život, građanski život, civilni život, svoju slobodu na život i život svoje djece. I politike nisu važne. Samo život. Život. Svakog od ovih ljudi, od svih ljudi tamo, po brdima, čak i od onih ljudi koji pucaju, čak i od njih. 28,5 godina kasnije Šerbedžija se ispovijeda na Fejsu, glumi, pjeva, priča i sjeća se odmah nakon na CD Vrijeme su odgovornosti. Između ostalog, zbog njega CD večeras nema više gostiju. Pogledajte Šerbedžiju. Moj otac partizan bio, a danas novine čita i šuti o svem što je snio, niti tuži, niti pita. Ja sam vjernik, ja vjerujem u nešto. Kad Mića, onaj ludi Mića, koji razara život i sve oko sebe, završi u zatvoru, jel? Sjećaš se? I gleda kroz prozor, kroz ove rešetke, i kad mu Aljoša dođe, njegov brat, svećenik, mladi, i on s njim razgovara, on kaže, Aljoša, ja sam danas sretan čovjek, jer sam u sebi otkrio novog čovjeka. Znaš, gledao sam kroz prozor, ovaj snijeg je padao i vidim jednog čovjeka koji hoda po toj stazi snježnoj. I razmišljam, pa u tom čovjeku isto srce kuca kao i u mene. Isto mu je sad zima i hladno i razmišlja kako da dođe kući, da pojede jedan boršć, da se ugrije, ima ženu neku, ima neki svijet oko sebe i djecu. Pa on je isti kao ja, Aljoša. Pa ja sam prepoznao brata svoga nepoznatoga, jer mi smo svi isti ljudi. I to je isto jedan od momenata moje Biblije. Eto, ljudi koji vladaju svijetom, a to su zapravo bezimeni ljudi. Nemaju ti ljudi ime i prezime. Njih ima mnogo koji kao jedan šerapčić, svaki na svoj način ispunjava onaj svoj program koji mu nalažu veliki koncerni kako da dalje iskorištava i kako da obrće pare. I u tom smislu nema odgovornih. Pojava depresije koja može izazvati razne ozbiljne psihičke poremećaje naše duše, psihe, može biti 10.000 puta opasnija od COVID-a. A jurili smo ženske nekad zajedno, obijali kavane, oblaktine, jemem. Nedeljom sve do podne spavali, u istu školu išli, u istom gradu rođeni. Znao je Baraba sve o meni, ja o njem, znao je šta me boli. Na kiti sam mu pokazao veliku bradavicu. Kažem, samo on to od muških zna. Do sad me, jeli, kao ne pozna. Bitan ga jedna obična materina. Prije 10 godina na ramenu mi kod dijete plakao kad ga je žena ono ostavila. Pa što ga ne pusti holda da se ko čovjek ubije? Nikad ne bi saznao kako je Kučka bio moj prijatelj. Za kog sam nekad mislio, malo je život za njega da se da. A sad me, jeli, kao ne pozna.
Bičanka, jedno obično. Lenka, kako se ovo isključuje? Možda ovdje.